Bez roka trajanja nova je knjiga na hrvatskom tržištu, knjiga o glazbi i to domaćeg autora. Jesi li ovu knjigu pisao kako bi sredio svoje emocije vlastite o glazbi ili kako bi ukazao nekome tko nije živio u naše doba, da tako kažem, na neke bendove koji su tu postojali? I jedno i drugo. Knjiga je u principu ono privatni obračun sa demonima Balkana glazbenim. U principu pokušanje pomirenja subjektivno-objektivnog nekakvog stava prema tome šta je glazba ovih prostora činila nama, a šta mi njoj. Kroz praktične primjere na tih nekih stotinjak glavnih i stotinjak dopunskih izvođača pokušao obuhvatiti materiju, kaže ono, naravno da je uvijek subjektivno ako neko se potpisuje, to je otisak prsta, pokušao objektivizirati te izvođače koji su, čini mi se, čak ne ni najbolji, ni najgori, nego najkarakterističniji za ovaj prostor. Time što si dao i izvođačima pravo glasa, jesi li se htio distancirati od uloge kritičara? Ne, da pače, ne, uloga kritičara pravo ne postoji. Radi otvorene komunikacije, čini mi se da tog dijela i taj način komunicira na našoj sceni, ne samo glazbena i kronično nedostaje, i da u principu puno ljudi robuju od taština, ego, strasti i bilo čega, htio smo ono, doći do toga da nije problem pričati, komunicirati, bez obzira išlo to u plus ili minus smjeru, ali da je pošteno dati čuti drugu, pa i treću stranu. Zato je ova treća arbitražni dio kao javne osobe, ljudi kojima glazba znači više od soundtracka na radiju, da pričaju nešto o njihovom doživljaju tog dijela koji je izabran. Uz knjigu je i naravno CD, jer kakva bi to bila knjiga o glazbi da nema glazbu. Kome si prije svega namijenio ovu knjigu? Pa najšire publici, čini mi se, ljudima regije Balkana i šire ako će biti interesa za to što se događa na ovom terenu glazbeno. Da, ima i CD i glazbenu mapu za lakše snalaženje geografski, zemljopisno di se koji izvođač odakle dolazi, i da objasni ljudima otprilike tome šta je bilo, šta još uvijek je, jer nije glazba 20. stoljeća i nije samo rock, nego se radi o svim glazbenim formama poznatim na ovom terenu. Tako da to je to. Hvala lijepa. Hvala vama najljepše.